Kao primjer dobre organizacije Bošnjaka godinama unazad služi nam Bošnjačka kulturno-sportska zajednica u Hanoveru. U sklopu nje uspješno već nekoliko godina funkcionira kulturno-umjetničko društvo Sevdah, koje svake godine bilježi sve veće uspjehe. Prethodnog vikenda tradicionalnim bošnjačkim igrama otvorili su centralnu manifestaciju muzičkog festivala održanog u centru Hanovera, a pod pokroviteljstvom ovog grada mladi momci i djevojke rodom iz Sandžaka i Bosne i Hercegovine na najljepši način čuvaju svoju tradiciju u vremenu kada asimilacija prijeti više nego ikada. Bili smo njihovi gosti i svjedočili ogromnim aplauzima i ovacijama publike nakon njihovog nastupa. Glavna koreografkinja je Edita Kumalić, koja je i najzaslužnija za dobre prezentacije kulturno-umjetničkog društva Sevdah, ističe da je ponosna na mlade djevojke i momke i sve ono što su uspjeli uraditi za veoma kratko vrijeme. Put Sevdah je od 2016. Prije toga smo od 2007. već imali malu djecu, ali od 2016. ide omladina i stvarno dobro napredujemo, pošto smo imali i koreografa koji nam postavljaju koreografije i veća su djeca i veće je interesovanje. Išli smo na folklorijade i to je zanimljivo za djecu. Pa ja sam rođena ovdje u Njemačkoj, mislim da je jako važno da naše ne zaboravimo i da igramo i da se družimo i da za našu djecu nešto pružimo. Tu treba podrška roditelja, naravno, ako su maloljetna djeca, onda treba i onda budu uz nas kao što su sad. Mladi, sretni i zadovoljni Bošnjaci imaju ono što mnogi narodi nemaju, dušu i posebnu tradiciju. Mislim da je ovo bio veoma fin početak nakon toliko duge pauze i nadam se da ćemo i u budućnosti imati više nastupa, možda čak i u Bosni ako budemo pozvani na neku folklorijadu. Bilo bi fino da dalje čuvamo i našu tradiciju i sve i da i više članova dobijemo, tako da možemo jednostavno našu tradiciju i pokazati na ovakvim nastupima gdje možda ljudi ne znaju tako puno o Bosni. I mislim da je bio veoma fin nastup, veoma fin dan za prvi novi početak. A roditelji ponosni na svoju omladinu, suzne su oči i emotivna srca kada se dožive ovacije i aplauzi u metropoli promocijom onoga odakle si i gdje su ti korijeni. Svakako da je važno da ne zaboravimo ko smo, odakle smo, naš identitet. Lijepo se integrirati u državi u kojoj živimo, poštovati njene zakone, ali asimilirati nikako. Ne treba dozvoliti da nas proguta ovo zapadno bunilo. Da znamo u stvari ko smo i odakle smo. Svakako bilo divno vidjeti ove djevojke kako igraju, kako su sinhronizovano sve kao jedna. I iza toga stoji trud i rad. I svaka pohvala njihovoj koreografkinji Editi. Dobar rezultat, po mom mišljenju. Bošnjaci Hanovera primjer su organiziranosti na najbolji način, ističe organizator i koordinator KUDA Sevdah Mijaz Ramdedović. Cilj je jasan, dodaje, sačuvati mlade od asimilacije i drugima pokazati kako je lijepa bošnjačka tradicija. Što se tiče nas, Bošnjaka, građana Sandžaka, Crne Gore, tih prostora z Balkana i Bosne i Hercegovine, ovdje smo dosta dobro organizovani u ovom gradu. Ovdje Hanover kao grad je primjer kako treba ljudi koji su došli ovdje trbuhom za kruhom da se organizuju. Imamo jednu vrlo uspješnu bošnjačku kulturnu i sportsku zajednicu koju sačinjava Sevdah, kulturno-umjetničko društvo Sevdah, koja ima nastupe po čitavoj Njemačkoj i ovdje pozivam i želim posilamim i pozdravim sve članove ovog udruženja koji su aktivni, posebno našu aktivnu koreografkinju Editu Kumalić i njene pomoćnice koje su u pozadini i koje se ne primjećuju pred kamerom, ali koje joj maksimalno pomažu, i da pozovem kao organizator i koordinator svu omladinu koji žele da učestvuju da uče koreografije bošnjačkih igara i drugih internacionalnih igara, da se uključe u ovo kulturno-umjetničko društvo. Cijelu emisiju pogledajte večeras na Sandžak televiziji.